Operacijom Skok 2, koja je počela 4. lipnja 1995. Združene hrvatske snage oslobodile su cijelo Livensko polje. Operacijom su iskorištene prednosti stečene zauzimanjem dijelova Dinare u travanjskoj operaciji Skok 1 i nastavljene niz hrvatskih pobjeda. Ona je također bila upozorenje Srbima koji su provodili teror nad civilima na području Banja Luke, zbog čega je banjalučki biskup Franjo Komarica stupio u štrajk glađu. Nositelj operacije bila je 4. gardijska brigada Hrvatske vojske uz sudjelovanje 3. bojne 126. domobranske pukovnije. Vojne su akcije usklađivane s udarom hrvatskih snaga na istočnoj strani Livenskog bojišta. 1. Hrvatskog gardijskog zdruga, 3. gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane, 1. bojne 1. gardijske brigade HV-a, 264. izvidničko-diverzantske satnije iz Splita te specijalne policije. Cilj je bio potisnuti neprijatelja zapadnom i istočnom stranom Livenskog polja te spojiti se na sjevernoj strani kod Crnog Luga, nastaviti napad prema Bosanskom Grahovu, a drugim smjerom prema planini Šator, sjeverno od Glamoča. Time bi se ne samo ovladalo Livenskim poljem, već bi Glamoč i Bosansko Grahovo došli na domet hrvatskog teškog topništva. Operacija je izvedena maestralno, a u trenucima neprijatelja je povremeno u povlačenju hvatala panika. Svi postavljeni ciljevi ostvareni su, a na smjeru Veliki Šator i bitno premašeni. Oslobođen je prostor od oko 450 četvornih kilometara. Iako politički krugovi međunarodne zajednice nisu podupirali operaciju, činjenica da je tim moćnim udarom oslabljeni srpski pritisak na opkoljeni Bihać. Bošnjačko vodstvo, napose predsjednik Alije Izetbegović, impresionirano uspjehom Skoka 2, inzistiralo je na pokretanju daljnjih oslobodilačkih akcija, a u srpnju je potpisana Splitska deklaracija o zajedničkoj suradnji Hrvata i Bošnjaka. Operacija Skok 2 u punoj mjeri pokazala da srpska vojska ima ozbiljnih organizacijskih problema, odnosno da su hrvatske snage u posljednjoj godini rata moćnije i nemjerljivo motiviranije za daljnje vojne uspjehe.